dobrodošlo u kore naše tebe. Hvala vam. Pa evo, često putujete, u posljednje vrijeme ste i ovdje u Hercegovini. Viđa mi, kako se osjećate kada dođete u Hercegovini? O, da kjeći! Uvijek mi je drago doći u Mostar ili u Međugorje. To su uglavnom moje destinacije za sada. Pa evo, ono što možemo vidjeti i ova mlađa populacija koja se možda jeli ne sjeća vaš uspjeh, ali zna za vas. I uvijek se žele s vama fotografirati, draži autogrami. Pa eto, mislim, to je lijepo. Uvijek mi je drago sve s ljude koji navijaju, jer sam i govorila kako ne skačem samo zbog sebe, skačem i zbog drugih i zbog drugih ljudi. To je jedna cjelovita priča koja obuhvaća mnoge, tako da volim da se ljudi vesele zajedno sa mnom i volim im priuštiti veselje, tako da eto, mislim, puno lijepih uspomena, ja se nadam da će biti još nekoliko. To je Blanka, vi dolazite iz jedne, možemo slobodno reći, sportske obitelji, otac je bio uspješan sportaš, atletičar, majka također, brat je u Evertonu, vi ste jedna najuspješnija hrvatska sportašica, šta je podmjena tvoje uspjeha? Pa, prepoznavanje talenata u jako ranoj dobi i njegovanje istih. Tako da su tu roditelji odigrali najvažniju ulogu, mama u svom ideju, tata opet sa malo ono, stručnije strane, ali od ranih nogu smo počeli i to je zapravo ono što je najvažnije, počeš na vrijeme, prepoznat na vrijeme. Pa evo, kada govorimo o Blanki, ono što vas je pratilo kroz karijeru, jesu te neke jozebe. I ono što sigurno naše gledatelje najviše zanima, hoćemo li ponovno Blanku gledati na ovim svjetskim, evropskim, olimpijskim prvenstvima, jer ste rekli ne sportu više? Nisam još uvijek rekla ne, još uvijek treniram i nadam se, imam još nekako jako veliku vjeru da ću se vratiti i da neću završiti karijeru ozlijeđena. To mi je zapravo cilj. Ne znam koliko još vremena ću skakati, kažem to kad dosjetim da je srce reklo dosta, onda ću to znati. Kažu ljudi da znaš. Tako da se nadam da ću još bar jedne olimpijske igre odraditi. Ide bolje, svaki put kad dođem ovdje u Mostar na pregled jer imate odličan magnet i doktor Miljko me prati od 2012. godine. Baš malo prije pričali kako zapravo sam se puta njemu isplakala zbog nalaza koji nije baš najbolji, a evo sad upravo dolazim s još jednom pregleda i svaki put je bolje. Znači dok je god bolje, dok ja osjećam napredak, stvarno bi onda žao bi bilo u mirovice kad je već sam toliko toga prošla i zapravo ono, tu sam, sad će. Znači ponovno ćemo gledati neke velike medicine. Pa ja se nadam, to mi je cilj. Pa malo da smo spomenuli vašu sportsku obitelj, vašeg brata koji je bio igrač Hajduka, trenutno je u jednoj od najtuženijih liga za igrat, kada govorimo, kada se čujete sa njim, kako su dojmo, kako igrati u engleskoj premijer ligi? Dobro, ja sam nekoliko puta bila kod njega gore i provela neko vrijeme, tako da se može baš osjetiti atmosfera. Mislim, tamo je sve mnogo, do duše kao i ovdje, ali baš su, navijači su jako strastveni i isto kao ovdje, u biti nema neke razlike. Sigurno da je velika promjena za njega i on je još uvijek dosta mal, međutim jako brzo se prilagođava i jako brzo stječe prijateljstva, poznanstva, tako da što se tiče njega, ja slučaj ne primjer. On je stvarno baš prilagodljiv po tom pitanju i naravno da mu je veliki izazov, ali ja bi još više igrat nego što je igrao i pokazati ono što može, jer vjerujem da stvarno još puno može dati, on je tek sad na početku. Ali on je ovako, pa mi se strpljiv, čeka svoj trenutak, radi i to je ono što je najvažnije, da nikad ne gubi taj motiv. Pa da se ponovno vratim malo na Blanku, ono što možemo primijetiti iz medija jeste Blanka da ste se, ajmo reći na jedan način, dosta više posvetili vjeri. Koliko zapravo vjera u vašem životu znači i koliko vam je pridonijela nekim teškim trenucima? Šeta mi nego kaže, na neki način si se, mislim ne, poslije na neki način, ili se obratiš, se ne obratiš i taj jedan ključni trenutak u mom životu je bio upravo onda kad sam se osjećala da sam na dnu, da više nema dalje, nisam vidjela
izlaz u smislu moje profesionalne budućnosti. I, zapravo, nažalost, uglavnom se obraćamo se Bogu uglavnom kroz križ, kroz teške situacije u životu, jer onda zapravo na površinu izlaze ona važna pitanja koja možda prije sebi nikad ne bi postavili, da smo u nekom ugodnom okruženju koje ne traži od nas nikakve iskorake. Tako da ono dođeš ono do trenutak kad se pitaš ko sam ja ko ne skačem, ko sam ja ko ne osvajam medalje. I zapravo ja sam žudjela za odgovorima na ta pitanja mi je mogao dati sam onaj koji me stvorio, moj stvoritelj. Dakle, stvar je bila vrlo jednostavna, lako se obratiti, jako lako, zato što je to nešto prirodno, vjera u Boga je sasvim nešto prirodno, ja se čudim sebi kako prije to nisam primijetila. Ali kažem, malo sam tvrđi orak, pa onda mi je trebalo malo duže vremena i jedan baš težak i psihički i fizički težak splet okolnosti, da umjesto lijevo i desno pogledam gore. I od tada sigurno moj život on je uvijek imao smisla, ali ja sam sada svjesna zapravo dubine tog smisla. I sigurno da je kroz sve one teškoće koje su poslije došle, i druga operacija, znači druga ozljeda, i skakanje pod bolovima, i svakodnevna borba, je puno lakše kad znam da se mogu osloniti na Boga. I što god bilo, da zapravo sportni medalje nije sve, to nije sve. To nije ono što će me uvijek, što će me usrećiti, nije to ultimatum da bude potpuno sretno, da pače. Znači, postoji puno još druge stvari u životu. Treba Blanka. Kojima se veselim. Pa evo, Blanka, znamo da vas čeka i dalje program, neće vas puno zadržavati. Evo, aktualno i svjetsko prvenstvo u nogometu. Pratite naše mečke, vidimo kako nižu uspjehe i gdje dokle vidite dokle će dogurati hrvatska reprezentacija. Jako se, znači, oduševljena sam sa rezultatom protiv Argentine. Mislim da niko to nije mogao smiriti, usuditi i promisliti, a kamoli ono prognozirati, izgovoriti. Tako da smo stvarno svi sigurno uzbuđeni, nosimo se euforija, međutim treba biti jako oprezan bilo kakvim priviđanjima. Jer kad se prođe skupina, opet se radi o jednoj utakmici i to je sve što se može dogoditi. Dakle, može se dogoditi jako daleko od njega. I ja vjerujem u njihov taj timski duh koji je tako osjetljiv, opipljiv i učinkovit na terenu. Ja još uvijek nekako mislim da treba se koncentrirati na ono što je ispred nas, prva utakmica koja slijedi, a i ne valja previše se ono puštati za pulu. Da, jer to stvarno može malo zamagliti situaciju. Navijamo i nadamo se i cijelo jedno kada se mislimo. Znala sam ja da će to poslije, nakon što sam dobila Argentinu, da će ono, da će prognoze biti stvarno ono do finala bar, ali kažem, treba biti jako, to je ipak sport. Mislim, ja osobno vjerujem u naše momke, ali ne suđujem se ništa. Mako, puno vam hvala na izvrenom vremenu, nadam se da prođete drugi put, da ćemo imati malo više vremena, pa da ćemo svi imati tema malo širnije. Hvala vam puno, pozdrav.